drugi dio video lekcija Upoznajmo Nuđ. Ja sam Marijan i student sam na odsjeku za informacijske i komunikacijske znanosti na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, gdje Nuđ koristimo za obradu prirodnog jezika u sklopu kolegija, modeliranje jezika upravljano gramatikama. Pokazat ću vam kako napraviti jednostavan upit na tekstu pomoću regularnih izraza. Najprije otvorite tekst Portrait of a Lady koji dolazi s Nuđ instalacijom. Kliknite desnim gumbom miša na tekst te iz izbornika odaberite Locate Pattern. Prozor Locate Pattern nudi 4 mogućnosti. Za ovu prezentaciju ćemo odabrati Nuđ Regular Expression, pa u to polje upišite riječ Table. Kliknite crveni gumb u donjem desnom kutu i pojavit će se konkordancije, to jest podudarnosti za riječ Table. Ponovimo postupak, ali ovaj put unesite riječ House i odaberite zeleni gumb umjesto crvenog. Primijetite da su vam rezultati prikazani u boji gumba kojeg odaberete. Proširimo naše pretraživanje tako što ćemo dodati riječ the ispred house, pa će to izgledati ovako. The house. Praznina između riječi upućuje na njihovu povezanost i konkordancija bi trebala dati sva pojavljivanja niza znakova the house gdje se te dvije riječi pojavljuju jedna pored druge tim redoslijedom. Ako želite da vaša konkordancija ima ili jednu ili drugu od te dvije riječi, upišite znak za disjunkciju na sljedeći način. House ili table ili ovako. My ili your, table ili house. Primijetite zagrade u ovom primjeru. One govore Nuđu što ide prvo. U ovom slučaju dobit ćemo konkordancije s dva seta riječi gdje će prva riječ biti my ili your, a druga će biti table ili house. Nuđ koristi specijalni simbol VF koji predstavlja bilo koju riječ, pa naš prethodni primjer možemo proširiti na sljedeći način. VF, table ili house. Konkordancije će opet imati dva seta riječi, gdje će druga riječ biti table ili house, a prva riječ će biti bilo koja riječ koja se nađe ispred table, odnosno house. Pokušajmo još jedan primjer. Ako tražimo uzorak is, VF, not. Naši rezultati su sada setovi od po 3 riječi, od kojih je prva riječ is, treća riječ je not, a druga riječ je bilo što se nalazi između te dvije riječi. Ako naš prethodni primjer proširimo na način da dodamo znak zvjezdice, poznat još kao i Klinov operator. Is, VF, zvjezdica, not. Naša konkordancija bi sada trebala pokazati ne samo setove od 3 riječi, nego također setove od 4, 5, 6 riječi, odnosno bilo koji broj riječi koji postoji između prve i posljednje riječi. Konkordancije možete sortirati prema rezultatima vašeg upita ili prema lijevom ili desnom kontekstu rezultata. Također možete postaviti duljinu lijevog i desnog konteksta unoseći broj riječi, recimo 10, ili broj znakova, recimo 7. Primijetite da se broj riječi, to je znakova, koji se pojavljuju u stupcima before i after, promijenio ovisno o opcijama koje smo odabrali. Ovime završavamo drugi dio našeg uvoda u Nuđ.